ko nije dužan postiti. Postiti nisu dužne sljedeće kategorije ljudi. Nije dužan postiti nemusliman. On čak nije dužan postiti dane provedene u nevjerstvu. Njegova obaveza je postiti od dana prelaska na islam. Nije dužno postiti dijete sve dok ne postane šerijatski punoljetno. Jedino se preporučuje navikavanje na post od malih nogu kako djetetu kada postane punoljetno to ne bi pričinjavalo teškoću. Nije dužna postiti neuračunljiva osoba. To isto važi i za senilnu osobu. Nije dužna također postiti stara osoba koja nije u stanju podnijeti taj post. Ona je međutim dužna dati fidiju, iskup, to jeste za svaki dan nahraniti po jednog siromaha. Nije dužna postiti ni bolesna osoba. Bolesnik će nadoknaditi post nakon ozdravljenja. Ukoliko je bolest stalna ili neizlječiva, onda će podijeliti fidiju, iskup. Također nisu dužne postiti ni trudnice ili dojilje. One će napostiti propuštene dane čim se za to ukaže prilika. Nije dužna postiti ni žena koja ima hajz, mjesečni ciklus, ili nifas, stanje poslije poroda. One će također napostiti propuštene dane čim stignu. Nije dužan postiti ni putnik, musafir. On će napostiti dan za dan kada se vrati svojoj kući. Također nisu dužni postiti ni radnici u izuzetno teškim uvjetima. Ovdje se misli na radnike koji rade toliko teške fizičke poslove koji im ukoliko poste mogu nanijeti veliku štetu. Oni će napostiti dan za dan ukoliko im se za to ukaže prilika. U protivnom će dati iskup, fidiju. Također nisu dužni postiti ni zatvorenici, s tim da se ovdje misli na zatvorenike koji rade teške poslove. Ako se pak radi o doživotnoj robiji na kojoj se rade vrlo teški poslovi, podijelit će se fidija. Također nije dužna postiti osoba koja je prisiljena da se omrsi. To se misli na osobu koja spašava nekoga iz požara, davljenja u vodi i sl. Ako je neophodno da se omrsi, ona će to učiniti i taj dan kasnije napostiti.